Dobrodošla. Ako si kliknula na ove afirmacije, to znači da si spremna promijeniti svoj odnos prema novcu. Novac nije samo papir, broj na računu ili sredstvo plaćanja. Novac je energija razmjene. Novac dolazi tamo gdje postoji otvorenost, vrijednost, povjerenje i dopuštanje. Afirmacije ti pomažu jer mijenjaju način na koji razmišljaš o novcu. Ako stalno razmišljaš da novca nema dovoljno, da ga je teško zaraditi ili ga ne želiš zaslužiti, tvoje tijelo ostaje u strahu. Ali ako svaki dan ponavljaš nove misli, počinješ stvarati novi unutarnji osjećaj. Osjećaj da je sigurno primati, sigurno zarađivati i sigurno imati novac. Ove afirmacije najbolje je slušati svaki dan idućih mjesec dana. Zašto? Zato što se uvjerenja ne mijenjaju jednim slušanjem, mijenjaju se ponavljanjem. Svakim slušanjem tvoj sve lakše prihvaća nove misli, tvoje tijelo se sve više opušta, a tvoja energija postaje otvorenija za primanje novca. Zato se sada udobno smjesti. Duboko udahni i polako izdahni. Dopusti tijelu da se opusti. Dopusti mislima da se smire. I ponavljaj. Osvještavanje novca. Novac nije moj neprijatelj. Novac nije nešto čega se moram bojati. Novac je alat. Novac je podrška. Novac je energija razmjene. Novac mi može donijeti mir. Novac mi može donijeti više slobode. Novac mi može donijeti da se više brinem o sebi. Ja biram razviti zdrav odnos prema novcu. Ja biram gledati novac s više poštivanja. Ja biram gledati novac bez straha. Ja mogu imati novac i ostati dobra osoba. Ja mogu imati novac i ostati vjerna sebi. Ja mogu imati novac i živjeti u skladu sa svojim vrijednostima. Otpuštanje starih uvjerenja. Otpuštam uvjerenje da novca nikada nema dovoljno. Otpuštam uvjerenje da novac teško dolazi. Otpuštam strah od novca. Otpuštam sram zbog želje za boljim životom. Otpuštam krivnju kad primim novac. Otpuštam naviku da umanjujem svoju vrijednost. Otpuštam potrebu da se uspoređujem s drugima. Otpuštam osjećaj da ne zaslužujem više. Sada biram drugačije. Birati više za sebe je sigurno. Primati novac je sigurno.
Imati novac je sigurno. Financijski rast je sigurno. Dopuštanje novca. Dopuštam novcu da dođe u moj život. Dopuštam novcu da mi dolazi lakše. Dopuštam novcu da mi dolazi kroz poznate i nove izvore. Dopuštam novcu da mi dolazi kroz moj rad. Dopuštam novcu da mi dolazi kroz moje znanje. Dopuštam novcu da mi dolazi kroz moje ideje. Dopuštam novcu da mi dolazi kroz prave prilike. Otvorena sam za primanje novca. Otvorena sam za veće prihode. Otvorena sam za nove mogućnosti. Novac je dobrodošao u moj život. Moja vrijednost. Moj rad ima vrijednost. Moje vrijeme ima vrijednost. Moje znanje ima vrijednost. Moje ideje imaju vrijednost. Moja energija ima vrijednost. Ja sam vrijedna primanja. Ja sam vrijedna uspjeha. Ja sam vrijedna financijske sigurnosti. Smijem biti plaćena za svoju vrijednost. Smijem tražiti više. Smijem primiti više. I smijem živjeti bolje. Privlačenje novca. Novac mi dolazi u pravom trenutku. Novac mi dolazi kroz prave ljude. Novac mi dolazi kroz prave prilike. Novac mi dolazi kroz odluke koje donosim s povjerenjem. Ja privlačim novac kroz vrijednost koju stvaram. Ja privlačim novac kroz svoju otvorenost. Ja privlačim novac kroz svoju spremnost da primam. Moj odnos prema novcu svakim danom postaje bolji. Moji prihodi mogu rasti. Moj život postaje financijski mirniji. Završne afirmacije. Ja sam otvorena za novac. Ja sam spremna primiti novac. Ja dopuštam novcu da dođe. Ja dopuštam sebi imati više. Ja dopuštam sebi financijski rast. Ja poštujem novac. Ja mudro koristim novac. Ja sam sigurna dok primam. Ja sam sigurna dok zarađujem. Ja sam sigurna dok rastem. Novac je dobrodošao u moj život.
Novac mi dolazi na zdrave i poštene načine. Danas biram nov odnos prema novcu. Danas biram primati. Danas biram vjerovati. I danas biram dopustiti.